Kupovina polovnjaka može biti veliki izazov jer se na neki način kupuje mačak u vreći. Najbolji način provjere vozila koje se kupuje je defektaža u ovlaštenom servisu, ali prije odlaska u servis moguće je obratiti pažnju na neke stvari koje upućuju na stanje vozila. Suvišno je govoriti o provjeri kilometraže, mada se brojkom može manipulisati. Bitnije je pogledati ispod poklopca motora i potražiti tragove tekućina. Provjeravanje tekućina u motoru je osnovni postupak, ali to se može i prikriti prilikom prodaje vozila. Ali ono što ne može se prikriti su zvukovi koji dopiru ispod poklopca motora. Motor je najlakše pregledati tako što se upali i u stanju mirovanja vozila poslušaju se zvukovi, poput zveckanja, škripe, fuktanja ili caktanja. Zatim je dobro sve ponoviti, ali kada je vozilo u pokretu. Također, podvozje i oslanjanje su vrlo važni, ali njih je najlakše provjeriti vožnjom po neravninama. Ako nešto nije ispravno sa upravljanjem, onda se na volanu osjeti luft. Također, iz trapova dopiru lupkanje, škripa ukoliko su oštećene kugle, kranjice, ramena ili amortizeri. Položaj volana može inicirati na eventualne probleme ukoliko ne stoji ravno dok se vozi po ravnom putu ili ukoliko se osjeti da vozilo vuče u jednu stranu. Karoserija je ta koja se najviše gleda i koja u suštini prodaje vozilo. Našminkani automobili mnogo su privlačniji oku od onih sa manje opreme i detalja. No šminka može biti paravan pa treba obratiti pažnju na limariju, provjeriti da li na blatobranima, pragovima i podu vozila ima korozije. Ako se jasno vidi različite nijanse boje na pojedinim dijelom karoserije, to može ukazati da je vozilo udareno. Dobro treba pogledati spojeve, odnosno luftove između vrata, haube, gepeka i ostalih dijelova, da li se razlikuju, to možemo također da utvrdimo da li je vozilo udarano i naravno pregled kako kederi dihtuju i ostalo. Veće havarije se mogu provjeriti kada se otvore poklopac motora ili gepeka. Naravno, u tom slučaju treba zaviriti pogled dole da li su mostovi ovijes, kako je, da li je šta oštećeno. Odnosno, ispod blatobrana vozila s unutrašnje strane nakon skidanja tapcirnog i gepeka. Ima i drugih pokazatelja da li je lakirana karoserija, ali manja oštećenja nisu problem ako su kvalitetno i profesionalno odrađena. I na kraju još spomenimo enterijer vozila. Unutrašnjost može otkriti realno stanje vozila. Zapravo materijali mogu biti vrhunski očišćeni, ali istrošenost pojedinih površina poput volana, platna na sjedištima ili tapacirunga ispod nogu vozača ukazuju na eksploataciju vozila. Tek kada izvršite kompletnu provjeru, razgovarajte sa prodavcem o finalnoj cijeni. Na kraju još jedan savjet. Možda je bolje kupiti vozilo koje treba servisirati i popravke uraditi kod vama pouzdanih majstora, jer ćete tako imati veće povjerenje u svog ljubimca na 4 točka. Sretno!